Teda bih tim samo sabije maglu još. Sjetimo se školskih knjiga ostavljenih bez nade da će iz njih netko učiti. Učitelja i civila. Ivica Matovina, Stipe Matovina. Porušena. To može samo zvijeri napraviti. I danas, o 30. obljetnici stradanja, u ime Vlade Republike Hrvatske, izražavam najdublju sućut članovima obitelji stradalih mještana Saborskog. 26 hrvatskih branitelja i 26 civilnih žrtava. Uz to, nažalost, još uvijek 8 nestalih. Iako je prošlo 30 godina od stradanja ovdje u Saborskom, rane i ratne posljedice i danas su itekako prisutne. Hvala. Sin se pogilo zavio, sada mrtvo. To je bilo drugo.